Poštovani kolegice i kolege, dragi prijatelji, okupili smo se da odamo dužno poštovanje preminulom dugogodišnjem članu Matice Hrvatske, dužnosniku njezinome, akademiku Tonku Marojeviću. Ljubazno molim da minutom šutnje odamo poštovanje. Neka mu je pokoj vječni, hvala i slava. U ime svih članova Matice Hrvatske u zemlji i inozemstvu, iskrena sućut njegove obitelji, dragoj Ivi i dvojici sinova. Dakle, svi matičari, evo, preko mene koji obnaša novu dužnost predsjednika Matice, izražavaju poštivanje i sućut. Iskrenu sućut izražavaju i dvojica matičinih predsjednika koji nisu mogli, ranijih predsjednika koji nisu mogli biti nazočni, akademika Josipa Bratulića i Igora Zidića. Izrazito su, dakle, tražili da se, evo, prenese i njihovo ime sućut. Dopustite samo nekoliko riječi kojima, evo, otvaramo ovaj komemorativni skup. U dugoj povijesti Matice Hrvatske, gotovo 180 godišnjoj, bilo je puno ljudi koji su ugradili svoj, ja bih rekao, radni, stvaralački potencijal u život Matice Hrvatske. No, teško bi se našla osoba koja bi u tom pogledu nadmašila našeg dragog Tonka. Počeo je 1966. suradnju s Maticom. 10-ak radova objavio u matičnim časopisima u to doba. Članom radnikom Matice Hrvatske postao je 1970. godine, pa možemo reći, evo, 50-godišnji staž. U to vrijeme, naravno vrijeme Hrvatskog proljeća, i njegovo ime će sigurno ostati kao osobe koja je, eto tako, sanjala i dosanjala Hrvatsku državu, slobodu i ono sve što ova država ima na području kulture. A od 90. godina njegova veza s Maticom Hrvatskom, evo, ukratko neka bude u 4 vidovima. Prvo, od tada, dakle od 1990. pa do svoje smrti, u matičinim publikacijama, knjigama i tako dalje objavio je više od 150 radova. Možda najagilniji suradnik našega vijenca. Imamo podatke do 200-tinjak njegovih tekstova u vijencu. Treće, bio je iznimno cijenjen, ja bih rekao, čvrst, solidan matičin dužnosnik. Bio je član glavnog odbora dugo godina, 20-ak. Bio je potpredsjednik Matice Hrvatske 4 godine. Bio je književni tajnik Matice Hrvatske. I bio je ono što je, recimo, za kulturu naročito važno,
urednik 3 matičinih edicija i dao im je neizbrisiv trag. I 4. od 100-tinjak matičinih ogranaka u zemlji i 30-ak u inozemstvu, nema osobe koja je toliko puta bila u ograncima, održala predavanje, predstavljanje, susrete, razgovore i tako dalje kao naš Tonko. Bilo mi je dirljivo kad su nakon njegove smrti 11. kolovoza na desetke naših ogranaka rekle i u naše ime matici, a onda naročito obitelji, iskrena sućut. I dragi Tonko, zaljubljeniče u hrvatsku kulturu, nisam naišao na osobu koja je tako voljela kulturu. Nije se od nje odvajati mogla. I tako dalje, ostavio nas iznenada, a planova smo dogovarali i imali, ja bih rekao, na desetke. Iskreno ću reći da mi je žao jer smo dogovorili da ćemo usprkos pandemijskim zabranama i tako dalje u Šibeniku dati mali kolokvij o Nikoli Tomazeu. I on ga želi vratiti u tkivo hrvatske kulture, želio je, naravno da ćemo njegovim tragom to nastaviti. I dragi Tonko, još jednom najiskrenija hvala, poštivanje u ime svih matičara. A nekoliko riječi bi uputila i naša draga ministrica Nina Obuljen-Koržinek. Poštovana obitelji, prijatelji i poštovatelji Tonka Marojevića, zaista je tužna prigoda koja nas je danas ovdje okupila. Smrt Tonka Marojevića najsnažnije pogađa njegovu obitelj i prijatelje, ali njegov odlazak bolno doživljava Matica Hrvatska, ali i cijela kulturna javnost u kojoj ostavlja golemu prazninu. Prazninu koju ćemo puniti sjećanjima, ljubavlju i poštovanjem. Je li uopće moguće u nekoliko riječi izreći sve što je Tonko Marojević značio hrvatskoj kulturi? Istinski umjetnik riječi i majstor konverzacije, Tonko Marojević pripada hrvatskim velikanima koji su svojim umjetničkim i znanstvenim djelovanjem trajno obilježili nacionalnu kulturu druge polovice 20. i početka 21. stoljeća. I po rasponu djelovanja i po širini vidika, ali i po dubini interpretativnih uvida, on je jedinstvena pojava i možemo biti ponosni što smo ga imali. Spajao je svojim djelovanjem umjetnost i znanost i bio suvremeni homo universalis, a to je tip intelektualca koji je sve manje i koji jako nedostaju. Kao autor neiscrpne intelektualne znatiželje, snažnog kreativnog potencijala, vrsni poznavalac različitih kultura, književnosti, likovnih izričaja, akademik Marojević suvereno se kretao prostorima europskih kulturnih krugova, bavio se brojnim znanstvenim i kulturološkim temama, ostvario značajan prevoditeljski opus, a kao omiljeni sveučilišni profesor oblikovao je duhovne obzore mnogih studentskih naraštaja. Kao izdanak svog mediteranskog zavičaja baštinio je njegovo prirodno i duhovno bogatstvo, stilsku raskoš i obilje, no prije svega potrebu za ljepotom. Cijelog života tragao je za ljepotom prirodnih oblika i ljudskih artefakata, a kada je nije nalazio oko sebe, sam ju je stvarao svojim istančanim okom, dubokim senzibilitetom i majstorskim stilom. Kada se u ovakvim tužnim trenucima pokušavamo oprostiti i na najbolji se način zahvaliti velikanima hrvatske umjetnosti, uvijek prebiremo i po osobnim sjećanjima. Tonka Marojevića pamtit ću prije svega kao dobrog i jednostavnog čovjeka, koji je unatoč brojnim zavidnim talentima sačuvao skromnost i poniznost u ophođenju s ljudima i u susretu s vrhunskom umjetnošću.
Pamtit ću ga kao čovjeka koji s jednakim poštovanjem pristupao poznatim i nepoznatim umjetnicima, malim i velikim opusima, te u svakom dijelu, profesionalnom ili amaterskom, uspijevao pronaći nešto lijepo i vrijedno. Pamtit ću ga kao čovjeka koji je svoj dar spremno stavljao u službu drugima, kao čovjeka koji je uspijevao pomiriti generacije, poetike i ideologije. Žustra koraka i vedra pogleda, uvijek s knjigom u ruci i smješkom na licu, Tonko Marojević svakodnevno je brzao duž zgrade Ministarstva kulture prema nekoj od svojih brojnih aktivnosti. Otišao je lagano i nenametljivo, baš kao što je i živio, s knjigom u ruci, pripremajući se za novu promociju. Poštovana obitelji, želim vam još jednom iskrenu sućut. Sigurno i među vama i u našoj sredini, kulturnoj sredini, puno ljudi ima koji bi htjeli progovoriti. Naravno, mi smo za komemorativni skup odredili trojicu ljudi koji će progovoriti o djelu. I drago mi je sada ovdje da će nas video vezom o svojim svezama s našim dragim Tonkom upoznati akademik i njegov iskreni prijatelj Luko Paljetak. Dragi Luko, slušam. Hvala lijepa što ste me pozvali. Lako je biti tužan i jednako tako lako je biti sretan što smo upoznavali čovjeka kakav je bio Tonko Marojević. Tonko Marojević bio je moj prijatelj i više od prijatelja. Najpoznanik, pa onda prijatelj, pa onda rekao, s punim, kako bi rekao, pokričem, brat. 50 i nešto više godina. Namjera mi nije, jer nemamo toliko vremena, namjera mi nije govoriti o tome što smo sve nas dvojica doživjeli, proživjeli i na koji smo način živjeli ovu našu književnu, europsku i svekoliku, pa rekao bih i duhovnu stvarnost. Ono što mi je namjera danas jest, ako mi dopustite i ako mi vrijeme dopusti, da Tonka pokušam po dobrom starom receptu, a vjerujem da bi ga i on odmah odobrio, Tonka protumačiti njim sam. Vrlo smo bili sretni kada smo prije više godina u Matici Hrvatskoj u Dubrovniku mogli objaviti, nakon što smo ga dugo morali na to nagovarati, njegovu knjigu Pohvala pokudi. Pohvala pokudi zapravo govori više nego što bi se to moglo pomisliti o Tonku kao čovjeku s jedne strane, Tonku kao estetičaru, pjesniku, kritičaru i uopće arbitro elegancijarum, jedinstvenom arbitru elegancijarum na ovim našim prostorima. Budući da sam rekao da ga želim objasniti njim samim, dopustite mi da iz Pohvale pokudi, koja je u Matici Hrvatskoj u Dubrovniku, u ogranku, izišla 1998. godine, pročitam jedan ulomak iz uvodnog njegova eseja Pohvala pokudi. Teško je da ima izvornijih pobuda za pisanje nego što je hvala, zahvala ili pohvala. One su ishodište mnogo kojega obraćanja javnosti, jer čuđenje i divljenje vrlo lako pokreću pisca da svoja iskustva podijeli s drugima, s bližnjima, sa sebi sličnima. Razumije se da su pohvale učestalije u srednjim i klasičnim epohama, u razdobljima koherentnim svjetonazora, jasne ulančanosti svih fenomena, od zemaljske prašine do nebeskih maglica, ali zahvalnost može biti dobar protuotrov i u necjelovitim, nemirnim i neodređenim situacijama. Neće biti slučajno što amblematični tekst hrvatske književnosti započinje s dike ter hvari. Iz ovog ulomka zapravo možemo razabrati ishodišnu točku od koje Tonko Marojević već od samog početka, a ovo je zaključak
do kojega je on sam sebe proučavajući vlastiti postupak došao. Dakle, od samog početka on je shvaćao što je zapravo pohvala, a što je pokuda. Pokuda, kaže on, naizgled i samu sebe grli i nagrađuje. Ona kanda pretpostavlja grimasu na licu koja spokojnu kontemplaciju dokida. Bijes i mržnja slabi su savjetnici. Zavist i ljubomora još gori. Na što se pokuda može osloniti ako ne na afektivnu, emotivnu distancu od djela i autora. On to nikada nije činio. Njegov zadatak, a o tome smo puno puta razgovarali, nije bilo prosuditi, nego protumačiti. To je ono što je mene i Tonka, ako tako smijem reći, odavno spajalo. Tonko je otočanin, mediteranac, pa bi pisao je o tome u svojim ranim pjesmama, pisao je o tome i u ovoj knjizi pisao je o tome gotovo do zadnjega svoga dana i kao što bi se reklo da se krug zatvori, završio je na svom ishodišnom otoku. Ako mi dopustite, evo, upravo zbog toga jer sam rekao da želim njega njime protumačiti, a ne svojim vlastitim riječima koje su preslabe i pretužne u ovom trenutku, htio bih vam reći nešto o tome kako on, odnosno pročitati o tome kako on razmišlja o otocima. Sigurno je da razmišljajući o otocima imam u pameti ponajprije stanoviti otok. Dakle, otok na Jadranu, pritom u njegovu središtu. Nije riječ dakle o nekakvoj utopijskoj procjeni, niti o Atlantidi, niti o Ikariji, nego o sasvim konkretnom doživljaju i dragim uspomenama o ambijentu za kojim čeznem i za koji strahujem. Na taj način je Tonko pisao o otoku na koji je konačno dospio, kao što je recimo, a to sam i napisao u jednom svom bolnom i teškom tekstu o njemu, kao što je Odisej konačno dospio na svoju Itaku. Mislim da je za takvim otokom Tonko uvijek žudio. Danas je na tom otoku njegovo groblje i o tome je pisao zato što, dopustite mi da i to kažem, ja mislim da je svačija sudbina već unaprijed ubilježena u riječi o kojima onaj koji ih piše možda nije imao nikakvu svijest, ali one su govorile u ime njega za neku buduću, daleku budućnost. Ja sam uvjeren, budući da je Tonko bio jedinstven, neponovljiv čovjek koga su voljeli i bogovi i ljudi, a moram reći i žene, jer one su također božanski proizvod u ovom našem lijepom svijetu, da je zapravo taj otok, taj grob njegov današnji na otoku bio upisan u samom njegovom početku, čemu on nije vodio računa, kao što nije vodio računa o vremenu, kao što nije vodio računa o sebi, budući da je vodio najviše računa o onima do kojega mu je bilo stalo. Pišao ovako Tonko: ne bih htio previdjeti činjenicu da su mi i vrlo rani, intenzivni doživljaj vezani upravo uz svojevrsno groblje nad morem, uz drvored čempresa i nizove kamenih ploča u ishodišnom starom gradu na otoku Hvaru, gdje sam od malena dolazio pohađati svoje preminule bližnje, a istodobno pritom dobivao i povlašteni pogled na razledeni zaljev i na mreškanje valova na dnu obzorja. Ne znam treba li to dalje nastaviti. Za Tonka svi znamo i slobodno možemo reći da je bio, kako bi se reklo, kozmopolit. Čovjek koji je mogao živjeti u bilo kojoj državi i jednako i tako s uvjerenjem, to govorim, bio cijenjen.
govorio je talijanski gotovo kao, jednako tako dobro kao i hrvatski. Bio je uvjereni latinist i klasičar. U jednoj svojoj pjesmi kaže on, mene moja klasičnost smiruje. A bio je neprestano nemiran zato što je htio biti svugdje, u svakom mjestu gdje je osjećao da nedostaje lijepe riječi, ne kulturne riječi, nego da nedostaje uljudu. Toga nam i danas nedostaje, teško ćemo moći bez njega nadoknaditi čovjeka koji je na taj način znao ispuniti taj hiatus, tu prazninu, taj, kako bi Englezi rekli, gap, koji neprestano nastaje između današnjeg našeg svijeta i čovjeka kojemu do kulture baš nije, premda se danas kulturom naziva gotovo sve. Pomislilo bi se da je, kako bi se reklo, njegov internacionalizam, njegov ovako kozmopolitičnost bila nešto protivno njegovom domoljublju, upravo domoljublju, a ne rodoljublju. Pisao je on u tekstu tlo, a ne krv. Volio je tlo, a ne krv. Ne krv koja se proljeva radi tla nepotrebno, ne zlu krv. Pisao je ovako. Pridodamo li aktivu nizu manje poznatih lokalnih autora ili pak sasvim neposrednih suvremenika, mogli bismo kazati da se ispunila, gledajući na našu hrvatsku situaciju književnu, Zoranićeva pobožna želja, te da u našoj domovini, kao u staroj Grčkoj, više nema ni gore, ni rijeke, ni otoka, ni mjesta gdje ne bi bili pjesmom ureš. Kao Hrvati smijemo biti čak ponosni što nam je nacionalnom himnom postala pjesma koja prema Krleži ne govori, citira on Krležu, povišenom tonom, ni o barjacima, ni o topovima, već o tihim stadima, o poljima i o livadama, o radovima i o proslavama. Upravo onako kao što je to svojedobno s ovog mjesta gdje sam sada, a to je samostan Svetog Vlaha u Konavlima, pisao naš veliki Ivan Gundulić u svojoj Dubravci, slaveći gotovo isto to o čemu pjeva naša grandiozna, jedinstvena himna na koju moramo svi biti ponosni. I ne samo da moramo biti ponosni, nego svi moramo na nju ustajati svako doba, čak i onda kada se ne možemo dići. Nas, mene i njega, da skratim jer ne znam koliko je moje vrijeme, meni ovdje dopušteno, približilo je ne samo ono što Goethe naziva sličnost po srodnosti gledanja na svijet, nego i ono nešto čemu je podloga Dubrovnik, u čemu je on zapravo vidio iskonsko zajedničko nam tlo, grad gotovo savršen po mjeri njegova i moga ukusa. I nije nas povezala moja poezija o kojoj je pisao gotovo o svakoj mojoj knjizi i o tome ne bih htio govoriti, a moram mu samo reći hvala, nego upravo nas je povezivala ta beskrajna ljubav prema gradu s velikim G, prema ljubav prema toj savršenoj republici, što god drugi o njoj misli. Tonka ne mogu zaboraviti, mogu ga zaboraviti samo kada više ni mene ne. Ovako je napisao. Praznik je sam spomen na sva tri stanja u kojima smo ga poznavali, još ne, sad već i nikad više. Hvala. Dragi Luko, najljepša hvala za ove, ja bih rekao, iskrene, tople, dirljive, prijateljske riječi. Hvala najljepša. Osoba u Matici Hrvatskoj s kojom je najduže
ja bih rekao, i prijateljevao i surađivao na svim razinama je Matičin predsjednik raniji Igor Zidić. Ispričava se što ne može zbog zdravstvenih razloga biti ovdje, no tekst koji je otisnuo zajedno s još 6 autora u vijencu u prigodi Tonkove smrti i odabrane dijelove pročitat će, tako je i on htio, tajnica predsjedništva Ana Kranjčić. Dakle, Tonko. Molim redaktora da se ovdje ne umeće prezime Marojević. Nešto bih imao nešto protiv časnog prezimena, Bože sačuvaj, nego zato jer ga nikada drukčije nisam zvao, jer mi nikad nijednu posvetu, hrvatsku ili talijansku, na brojnim knjigama nije drukčije signirao. Ni na jednoj se razglednici, pisamcu ili papiriću nije drukčije potpisao, a iz toga što je baš u Tonku prebivao onaj koga sam upoznao kad mu je bilo otprilike 13 godina i kad smo bili pred Bogom nedužniji i od svega čišći. Prijatelj Petrasov Marović bio je Tonči, pa ih je već i razlikovnost imenske grafije ili izgovornog modula dostatno uposebljavala. No pišem ga Tonko iz toga što je u prostoru naše kulture njegovo ime odoljelo imenu velikog, to jest starijega Tonka, naime Tonka Šoljana, koji jest na papiru Antun, ali za sve nas samo Tonko. U tome susretu istozvučnica naš se tobožnji mali pred velikim nije izgubio. Imali su neke sličnosti i brojne različitosti, ali pjesništvo, ljubav za dramsku riječ, za književni kriticizam i za prevodilačke posle čvrsto su ih povezivali, kao i inzularni starigradski korijeni. Trebalo bi vjerojatno tim suglasjima dometnuti stanovitu likovnu nostalgiju. Šoljan je, to se manje zna, izrazonode slikao i često parafrazirao moderne majstore, Modigliani, Picasso, a Tonko podučavao povijest umjetnosti i bavio se zapaženo likovnom eseistikom i kritikom. Obojica su bili u obiteljskim vezama s velikim našim slikarima, Šoljan s Plančićem, a Tonko s Dulčićem. Kad ga je prije neka 4 desetljeća netko od nas imenovao kao Tonka u kontekstu neke književne raspre, a drugi uzvratio pitanjem koji Tonko, dvojči, Šoljan ili Marojević, shvatio sam da je u oštroj konkurenciji izborio svoje mjesto pod hvarskim i hrvatskim literarnim suncem. Čim dotaknemo magmu uspomenskog, zapamćenog, pa i onoga što je u sjećanju prekrojeno, izmijenjeno s različitim motivima, ali i postupcima, naša nas podsvijest nastoji odvući što dublje u prošlost. Ipak, dublje od stvarnog ne mogu sići. To je sada bunar dubok 65 godina. Tko god od mene traži da zaroni munj, ne misli možda na to da taj zaron očekuje od čovjeka koji je zašao u 9. desetljeće života. A ja bih, ako već i zaronim, rado iz bunara i izronio. Ima u tome prošlosnom i nekih neobičnosti. Ne sjećam se da smo ikad, momci s mora, bili skupa na nekoj našoj stini, plaži ili plivalištu. Umišljam da sam bio bolji plivač, da sam bio bolji u moru, ali on je za uzvrat bio pravi alpinist, što je u Dalmaciji bilo ekskluzivnije, bizarnije, a tražilo je božićevsku mjeru visinsko-vrletne hrabrosti. Pada mi na pamet da bi mi pri evociranju svih naših sastajališta, a obojica smo dosta putovali, dostala mala karta Jadrana i još manja karta Srednje Europe. Sastajali smo se u Splitu i u Zagrebu, u Starome gradu jednom, u Veneciji 3-4 puta, u Milanu, Dubrovniku, Stonu barem 3 put, Trogiru, Rijeci, na autobusnom kolodvoru i još ponegdje. Za studija smo nekoliko godina bili vrlo bliski. Poslije se neko vrijeme i udaljili. Nikad ništa dramatično. Životni puti, okolnosti repozicioniranja, različiti poslovi, pa i nepodudarni hodogrami, potom u različita vremena, 2 odsluženja vojnoga roka učiniše svoje. Kad sam postao urednik Života umjetnosti, Hrvatskog tjednika i Kola,
On je prepoznao prostor za djelovanje, a ja sam dobio vrsnoga all-around suradnika. Nije uvijek tekao samo med i mlijeko. Nisam se bojao divergencija, a ni on. Čuvali smo svoju neovisnost, slobodu neusklađenog razmišljanja, ljepotu nedogovorene sukladnosti i još veću ljepotu opreka. Nikad strukovne pretenzije, ambicije, konkretne akcije, pa ni različiti angažmani nisu ugrozili naše odnose. Često smo se susretali i mimoilazili na gdjekad za dvojicu uzanim stazama, temama, programima, izložbama. Možda je njemu kao mlađemu bilo važnije naglašavati svoju samobitnost, sa svoje strane procjenjujući njegova mnoga znanja, vitalnost, izvođačku vještinu, radišnost, posvećenost preuzetim obvezama, otvarao sam mu pute gdje god sam mogao. Od razloga 1961. do Matice Hrvatske početkom 70-ih. U Matici smo surađivali duge godine. Uznemiravala su ga organizacijska pitanja, financijska i računovodstvena izvješća, rasprave o sredstvima, uplatama, isplatama, viškovima i manjcima. Sve ga je to činilo nervoznim. O knjigama ću raspravljati 100 godina, brojke neću slušati, zato nemam vremena. Živnuo bi za rasprava o nakladničkim planovima, o uređivanju knjiga, o našim održivim ili teško održivim bibliotekama, o predavanjima, izložbama i promotivnim priredbama. Kao izvrstan znalac hrvatske književne tradicije i suvremenosti, logično se skrasio u biblioteci stoljeća hrvatske književnosti. Kao fanatični čitač stihova uređivao i pjesničku biblioteku Podzvizd. Nemaš pojma koliko sam naučio čitajući loše knjige, reče mi jednom Tonko. Mogu pretpostaviti, otprilike onoliko koliko u životu naučimo na vlastitim i tuđim greškama. Ma, čini mi se da i podjednako dugujem dobrim i lošim knjigama. Ne vjerujem, ali dobro zvuči, to jest loše. Priprijetio mi je prstom. Mislio sam da smo prijatelji. Drugom prilikom. Moja me struka ne privlači toliko koliko mi znači ono uz struku. Povjesničar umjetnosti. To mi je nominalno zvanje i realno zanimanje. Tako sam počeo, s medijevalistikom kod Preloga. U tom okviru doduše nisam ostao, ali u Institutu za povijest umjetnosti jesam. Međutim, književnost mi je bliža, čitanje osobito. Od čitalačke strasti do užitka u tekstu. To je neusporedivo s ičim drugim. Odatle je samo korak do užitka u prevođenju. Prevođenje mi kao dvostruko iščitavanje. Iščitavanje prevođenog i o prevođenom i iščitavanja prevedenog i uz prevođenje. Izvorni tekst, važni komentari izvornika, rječnici, enciklopedije, povijesti književnosti, povijesti epohe, pokreta, stilova, monografije o piscu, filološke natuknice, nakladničke i priređivačke bilješke, memorabilije itd. A onda komparatističko okružje. Domaći suvremenici, ako ih ima, uvijek zanimljivi, makar kao kurioziteti. Ovdašnji čitatelji, ako ih je bilo, dokumenti o kontaktima, zapisi, aluzije, stariji prijevodi, intervjui, izjave, čak spomeni u križaljkama, ako ih nađeš. Pa naši rječnici, pojmovnici, enciklopedije, povjesnice. Beskrajan, nedovršiv i zato prelijep posao. Da, najvažnije mi je prevođenje, neodvojivo od čitanja. Potom pjesništvo, to jest pisanje. Iskušavanje pjesničkih praformi, klasičnih formi i antiformi, također neodvojivo od čitanja. Treće je kritičko komentiranje pjesništva i to je tehnika udvostručenih vježbi u čitanju i pisanju, a onda dolazi likovna umjetnost, likovna kritika i teorija da malo odahnemo od bavljenja jezikoslavijom. Slikarstvo znači nije jezik. Očekivano pitanje. Na neki način slikarstvo možda baš i sebi svojstven jezik, ali koji jezik, kakav jezik, to me manje zanima. Držim se zora radije nego spekulacija. Ali kad bismo na stolu raširili sve tvoje monografije, znam što ćeš reći. Količina slabo dokazuje da je sve to produkt moga rubnog interesa, ali tako jest. Ja većinu tih ljudi smatram doista zanimljivim i produktivnim osobama.
Ono što je meni marginalno ne imenuje naravno njihovu marginalnost. Nije svatko među njima Bakić, nije ni Baretićka, ni Šutej ili Nives, ali tu su. Ja ih vidim, notiram, raspirujem vatru ako zamijetim da ima žara. Ma, tu je više slobodne literature nego striktne povijesti umjetnosti. Zatim se naš razgovor nastavlja na temu čitanja i pisanja, čitatelja i pisaca. Počinje okolišanjem. Sjećamo se Splita 50-ih. Spominjemo Franu Lentića, likovnog kritičara Slobodne Dalmacije 50-ih i 60-ih godina, s osjećajem da bi trebalo za njih nešto napraviti. Betica mu je u egzilu, Tonku dobro znano, podigao spomenik. Pitam se možemo li mu prirediti knjižicu izabranih kritičkih tekstova. Tonko potvrđuje da ih je Ilo Tempore čitao, ima simpatija za sudbinu prerano marginaliziranih, ali stječem dojam da ga nije pobliže poznavao. Bili smo dobri, kažem. On je bio 13 godina stariji od mene. Vrlo obrazovan, iznimno načitan, uvijek s nekom hrvatskom ili talijanskom knjižicom u džepu. Cinik, ironičan, zajedljiv. Često smo razgovarali. On mi je 1962. darovao neke Tinove rukopise. Kod njegovih je Tin u Splitu stanovao. K tome i Ungaretijevu knjigu Sentimento del Tempo iz 1936. za koju mi je sam Ungaretti, upisujući posvetu rujna 1969. rekao da je tako rijetka da ni on svog autorskog primjerka više nema. Na knjizi su 3 potpisa, 2 vlasnička, 1 autorski. Zanimljivo mi je ovoga trena da su Ungaretti i Lentić pisali zelenim pisaljkama. Iznenada mijenjam temu. Znaš, postaje malodušan. Gledam oko sebe. Nema više čitača, ne prepoznajem više ni ovaj svijet. Anabel se ljuti, razuvjerava me. Što se ne pročita danas, čitat će se za 10 ili 100-200 godina. Tako je. Nije tako, Tonko. Nudite mi paurine za dječji uzrast. Anabel se nada da će me tako umiriti, ali ti znaš, što se ne pročita danas, neće se pročitati nikad. Koga još odgajaju da čita? S kakvim uspjehom? Tko posiže za knjigom od 500 ili više stranica? Uskoro neće biti onih koji pišu knjige, pa ni samih knjiga. Odjednom se Tonko usprotivio. Nemaš pravo, ima čitača. Zatim je tiše, ali energično dodao, ja čitam. Poslije tog razgovora otputovao je u Zadar. Dana 2. ili 3. kolovoza dobio sam njegovu zadnju razglednicu s pečatom od 30. srpnja. Spominje eseje, ponovljeno izdanje knjige iz 1963. i dodaje neka objašnjenja uz svoj prikaz u Vijencu od 16. srpnja 2020. Na kartolini ispisuje imena Anabel, Maura, Iva, Igor. U potpisu Tonko. Prije nego što će otputovati u Starigrad, čuli smo se iz Zagreba u Zagreb još jednom telefonom. Razgovor dotiče jesen koja se bliži. Jesi li zaboravio Julijanu Drašković? Dogovor o Trakošćanu? Pitam ga. O ne, nipošto. Vrijeme je za izlet. Već nas dugo, predugo čeka. Ovim toplim prijateljskim riječima nema se što dodati. A dugogodišnju suradnju s Tonkom prikazat će nam ovdje i pokazati akademik Stjepan Damjanović. Poštovani članovi obitelji Tonka Marojevića, poštovana gospođo ministrice, poštovani predsjedniče Matice Hrvatske. Književnik, prevoditelj, povjesničar umjetnosti, umjetnik i znanstvenik, akademik Tonko Marojević u Matici se Hrvatskoj ostvarivao kao autor, urednik, prevoditelj, priređivač, predstavljač, organizator, dužnosnik. Da bismo otklonili možebitne nesporazume, dodajemo naravno ne samo u Matici, ali čini se da je u njoj našao najviše prostora za djelovanje na kako ga je usmjeravao njegov duh. Još kao mladić, gotovo dječak, ugledavši Zagrebačku sveučilišnu knjižnicu, osjetio je, kaže,
da samo tu može zamisliti svoj život. Bila je ta zgrada za njega simbol i skrovište onoga što je stvorio ljudski duh. Ako riječju duh težimo označiti ono što je u biću bitno i neuhvatljivo, što iz tog bića isijava bez njegove volje, a po čemu to biće u najvećoj mjeri jest ono što jest, onda smijemo reći da je Tonko Marojević jedan od onih među nama koji su se najviše bavili duhom i da ga je osobito privlačila činjenica da se duhom ne može zagospodariti. Matičin dugogodišnji predsjednik je jedan od onih s kojima je Tonko najduže u svom životu prijateljevao i raspravljao, Igor Zidić, u jednom je svom govoru rekao da bi oznaka svakoga matičara trebala prije biti pročitana knjiga nego stisnuta pesnica. Svi znamo na što je mislio Zidić, a svi koji smo slušali i čitali Tonka Marojevića smijemo pretpostaviti da se ta Zidićeva misao o Tonku vjerojatno svidjela više nego Igoru Zidiću samom. Knjiga, najšire shvaćena, bila mu je poticaj i smisao. U predsjedništvu Matice Hrvatske sjedio sam s njim otprilike jedno desetljeće i sjećam se kako smo u raspravljanju o predviđenom dnevnom redu dosta često primjetljivo kasnili, jer bi Tonko Marojević i Ante Stamač započeli razgovor o nekoj knjizi, o nekom kulturnom događaju, o nekoj osobi iz naše kulturne prošlosti ili sadašnjosti, razgovor koji se nerijetko pretvarao u zanimljivu polemiku u kojoj je Stamač nastupao vrlo odrješito, a Marojević oponirao manje odrješito, smiješeći se i postavljajući pitanja koja su njegovu sugovorniku davala do znanja da se ne slaže, kačto da se temeljito ne slaže. Uvijek je morao intervenirati Igor Zidić blago, ali odlučno napominjući da nam je svima dopušteno, što više da je poželjno da poslije sjednice ostanemo i vodimo razgovore kakve želimo. To ne spominjem samo kao jednu od anegdota iz života Tonka Marojevića. Spominjem to jer je u takvim prilikama bilo osobito vidljivo kako se i pomirljivim tonovima mogu izražavati vrlo odlučna protivljenja i da je samopouzdanje u pravilu tiho. Puno godina sjedio sam s Tonkom Marojevićem i uredništvu Matičina niza stoljeća hrvatske književnosti. I tamo su spomenuta dvojica naših prijatelja znala povesti zanimljive i žestoke rasprave. Jedna od njih bila je o Monaldiju. Ante Stamač nije prihvaćao ideju da bi u stoljećima hrvatske književnosti objavili nekoga tko je pisao samo na talijanskom jeziku. A Tonko je spominjao da ima i drugih odrednica pripadanja osim jezika, da u hrvatske pisce ubrajamo i neke koji su pisali samo latinskim. Ali sve to ne bih spominjao da se nije dogodilo ono što se dogodilo jest. Upravo Monaldijeva knjiga poezije pod naslovom Rime u talijanskom originalu i Tonkovu hrvatskom prijevodu posljednje što je u Matici Hrvatskoj objavio i 10 dana prije svoje smrti nekima od nas tamo u Matinoj sobi s veseljem podijelio. Pokazuje rad na toj knjizi Tonkovo uvjerenje da nije dosta samo nešto kazati, nešto tvrditi, da se mora pokazati i dokazati da je ono što tvrdite ispravno. Više godina nakon polemike koju je vodio u uredništvu Stoljeća, on je postao glavnim urednikom te edicije, ali nije to iskoristio da nameće svoj stav, nego je u drugoj ediciji knjigom pokušao ne samo pokazati ispravnost svojih stavova, nego je za njega bilo najvažnije uvući Monaldija u obzor zainteresiranih čitatelja. Kada analizirate takve njegove postupke, dolazite do spoznaje da je on, sudjelujući u kulturnim događajima, možda tu i tamo požeo koju buru, ali nikada zato što je sijao vjetar. Priredio je i uredio za Maticu Hrvatsku brojna izdanja, dominiraju među njima dakako pjesnici. Spomenimo Luku Paljetka, Nikicu Petraka, Borisa Marunu, Dragu Ivaniševića, Josipa Pupačića, Tina Ujevića, Ivana Slavniga. A prije 10 godina, točnije 2011. utemeljio je u Matici pjesničku ediciju Podzvizd i izašlo je do sad 18 knjiga pjesnikinja i pjesnici su Vesna Krmpotić, Ljerka Šifler, Zvonimir Balog, Veljko Barbieri, Drago Štambuk, Ivan Golub,
Franjo Đakula, Tomislav Ketik, Toma Podrug, Stijepo Mijović Kočan, Gordana Benić, Luko Paljetak, Tomislav Žigmanov, Borben Vladović, Igor Grbić, Mirjana Pejaković i 2 put Sven Adam Evin. U 15 knjiga Tonko Marojević je priređivač i pisac pogovora. Izbor pjesnika, izbor pjesama, pogovori i bilješke o autorima, a i rijetka odsustva njegovih popratnih tekstova otkrivaju njegov pogled na suvremeno hrvatsko pjesništvo i znam da je svoje popratne tekstove držao dijelovima svoje buduće knjige o suvremenom hrvatskom pjesništvu. Knjige za koju je eto napisao 15 poglavlja i koju nažalost nije uspio dovršiti. Ti popratni tekstovi dio su velike obitelji njegovih tekstova objavljenih u matičnim edicijama. Još 60. godina prošloga stoljeća, kao što znamo, surađivao je s Kolom, sa Životom umjetnosti, poslije s Vijencem, Hrvatskom revijom, Dubrovnikom, Osječkom književnom revijom, Zadarskom smotrom, s Riječi, Zaprešićkim godišnjakom, da spomenem samo neke. Njegovi eseji, pjesme, prijevodi, književne i likovne kritike ostaju nam kao njegov dar, kao mogućnost daljnjih razgovora s njim. Iz njih se mogu iščitavati njegovi stavovi o umjetnosti i kulturi. Govoriti o nadi uvijek znači govoriti o budućnosti. Nadam se da će upravo u Matici Hrvatskoj naći se onih koji će potaknuti da se sredi i prouči ono što je ostavio. Ne samo kao neko akademsko otplaćivanje duga prema zaslužnoj osobi, nego kao produžetak naših razgovora s njim. Tko bi se pametan odrekao mogućnosti razgovora s tako superiornim intelektualcem, s tako strastvenim istraživačem i promicateljem hrvatske kulture i kulture uopće. Volio je tražiti i uspostavljati ravnotežu. Ne zbog nekog trulog kompromisa, nego zbog plemenite želje da uzmemo u obzir što više činjenica. Kad bi se u nekom društvancu za njegov ukus malo prejako desničarilo ili malo prejako ljevičarilo, on bi s mjesta zauzimao poziciju zastupnika suprotnog stava. Ali to nije činio žestinom svojih sugovornika i temeljno što je dobrohotan slušatelj mogao zaključiti bilo je da se Tonko od mnogih razlikuje po tome što mu je puno toga važno, što šire vidi i što uživa u pojavama koje drugi ni ne zamjećuju. Takva širina stvarala je ugođaje potrebne upravo ustanovama kao što je Matica Hrvatska, ustanovama kojima je zadatak da omogućuju sinergiju ljudskih darovitosti. Činilo mi se da je Tonko Marojević jako u suglasju, na primjer, s Karolom Vojtilom, kad Vojtila ističe da umjetnost ne smije biti ni realistična slika, ni puka zabava, nego mora imati dimenziju romantičke duge koja ide od zemlje i od srca čovjekova prema beskrajnom. Čekali smo ga toliko puta u matičnim prostorima, posebno u ovoj velikoj dvorani. Kako je obično stizao iz nekih drugih dvorana ili čak iz drugih gradova, dosta je vjerojatno bilo da će malo zakasniti. Ali će doći i to što će doći i što će govoriti jamčilo je da će događaj biti veće slavlje duha nego što bi bio bez njega. Stizao je na toliko mjesta, uvijek s istim ciljem da svjedoči o nekom umjetničkom ili o nekom znanstvenom dostignuću, da slavi čaroliju riječi ili čaroliju boja. I toliki smo mu zahvalni što nas je tako često poveo u predjele kamo bez njegove darovitosti i njegove strasti ne bismo stigli. S njegovim sudjelovanjem, s njegovom služenjem riječi, u savršenom suglasju Nazorovi stihovi koje svi znate. Htio sam biti glazbalo na kome, zvuče ko žice, mirišu ko cvijeće, rojevi riječi u govoru tvome. Pa uzdignut nad zipkom i nad grobom, da u tebi dišem i da živim s tobom i onda kad me više biti neće. Hvala. Mogli bismo otvarati stotine tema da pokažemo djelo i djelovanje. Evo, samo ćemo kao uzorak vidjeti njegovu suradnju u Vijencu. Glavni urednik Vijenca, Goran Galić. Kratko.
Poštovana gospođo ministrice, poštovani predsjedniče Matice Hrvatske, dragi matičari, evo okupili smo se u ovoj tužnoj prigodi kako bismo odali počast jednom od najvećih ljudi koje je Hrvatska imala. Istaknutom povjesničaru umjetnosti, pjesniku, prevoditelju i publicistu, akademiku Tonku Marojeviću. Posebno pozdravljam vas, dragi članovi obitelji, i iskreno vam u svoje ime i u ime cijelog kolektiva Vijenca izražavam najdublju sućut. Sigurno ima pozvanijih osoba da govore u ovoj prigodi od mene, no evo prihvatio sam poziv predsjednika Botice da kažem nekoliko riječi o vezama akademika Tonka Marojevića i Vijenca, budući da je riječ o jednom od naših najistaknutijih i najvjernijih suradnika. Čuli smo već iz teksta gospodina Zidića da je akademik Tonko sudjelovao u matičnoj periodici čitav život, još od kasnih 60-ih, ali vrlo jasno i istaknuto i nakon obnove rada 1990-ih. U našem listu suradnik je bio od prvoga broja nakon obnove na Božić 1993. i uz Vijenac je bio svih minulih 25 godina do posljednjeg broja objavljena za njegova života u srpnju. Svaki ulazak Tonka Marojevića u našu redakciju za nas je bio trenutak radosti, dug svega nekoliko minuta jer su ga već iza ugla čekale sljedeće obveze. Rukopise pisane pisaćom mašinom za kojima je posezao iz svoje torbe primali smo uistinu kao suho zlato. Članci akademika Marojevića, koji su bili brojni u Vijencu, svjedoče da je uza sve poznate autorske kvalitete koje je imao, on imao istančan novinarsko-publicistički nerv. Znao je da predugi tekstovi opterećuju novine, stoga su njegovi članci uvijek bili jasni i jezgroviti, ali istovremeno istančani i visoko stilizirani. Pišući o mahom književnim dijelima, izložbama ili monografijama, Tonko Marojević čitatelja je uvijek informirao o onome bitnom, nadgrađujući nužnu informativnost znalačkim i svježim interpretacijama. Iz njegovih je prosuda o piscima i slikarima neprestano izvirao njegov istovremeno domoljubni i kozmopolitski habitus, pri čemu je umjetnost imala status religije. O njegovu autorsku statusu u Vijencu govori puno i podatak da je najveće od najvećih u svojoj domeni u vječnost na našim stranicama nekrolozima ispraćao upravo Tonko Marojević. Da vidite njegov stil, njegove misli koje su bile rasute kroz svih ovih 25 godina Vijenca, citirat ću nekoliko odabranih ulomaka. Na primjer, 2002. u vrijeme previranja u društvu književnika kada nastaje Hrvatsko društvo pisaca, Tonko ovako piše: kao korektiv umanjenoga društvenog značenja i protuotrov banalizaciji literature, neophodna je veća svijest samih pisaca o meritumu vlastitog medija i o vrijednostima koje se isplati afirmirati. Književno društvo dakako ne smije propisivati norme, ali može pomoći održavanju kriterija, časti i ozbiljnosti. Potom jedno razmišljanje o ulozi kritike. Danas likovna kritika gotovo i ne postoji, isključena je iz medija. Piše se mnogo, ali se ne piše kritički. Kriteriji su se jako razvodnili. Mnogo je teže naći kvalitetu. Na kritici je pronalaženje nijansi, a danas su se nijanse izgubile. Evo još nekoliko kraćih misli. Nekada je 50-ak umjetnika moglo živjeti od umjetnosti, danas možda 2-3. Demokratizacija je nužna, ali je i elitizam nužan, da bi išta bilo prepoznatljivo, inače smo u potpunom kaosu i anomiji. Naučen sam na listanja zbirki i romana, riječnika i priručnika, ne mogu zamisliti čitanje bez dodjera stranice, težine sveska. I posljednja misao koju izdvajam, želja za objavljivanjem i uređivanjem odavno me dovela u članstvo Matice Hrvatske, a u PEN sam se upisao iz potrebe druženja s piscima iz drugih sredina i književnih obzorja. Nekima izgleda neospojivo paralelno djelovati u uže nacionalno obilježenoj i kozmopolitski usmjerenoj organizaciji, a ja se držim matičarom kad su u pitanju istinske i iskonske tradicionalne kulturne vrijednosti, a penovcem kad se u sredini u kojoj djelujem snižavaju kriteriji i ugrožava sloboda stvaralačke riječi. Uostalom, put u svijet hrvatske književnosti i umjetnosti nužno ide i kroz načelno uvažavanje tuđega rada i univerzalnih modela ponašanja. Akademik Tonko posebno je bio aktivan u Vijencu posljednje 2 godine. Za božićni broj
2018. kada smo slavili 25 godina od obnovljenog vijenca, napisao jedan zapis s naslovom "Ovjenčani vijencem ulančani". I to smo stavili kao moto cijelog toga broja. A nekoliko mjeseci potom, 2019. kada smo slavili veliku 150. obljetnicu od prvog broja, upravo je Tonko na moj poziv napisao parafrazu pjesme Ivana Trnskog, pjesme Uz vijenac, koja je objavljena bila na naslovnici 1869. i sada, evo, 2019. Tu je pjesmu pisao rukom u autobusu na putu iz Starog grada prema Zagrebu, donio je vrlo onako radostan u redakciju i zajedno smo se radovali pretipkavajući tim nekim metričkim rješenjima koja su zapravo vrlo lijepo prikazala dugu povijest vijenca. 2019. je bila vrlo plodna godina suradnje u vijencu, kao i ova tekuća 2020. Sreli smo se ispred knjižare Matice Hrvatske u travnju, kada mi je najavio tekst o izložbi Vlade Kristala u Parizu u sklopu hrvatskog predsjedanja i vrlo smo bili, zapravo dobili brojne reakcije čak izvana na taj članak. Onda je bila jedna mala pauza, uslijedila je zatvaranje, kriza, korona, ali onda me sredinom svibnja nazvao i kazao da priprema 3 članka. Rekao sam mu tamo da je do ljetne stanke još 3 broja i ako evo na vrijeme sve stigne napisati, sve ćemo vrlo rado objaviti. Posebno mu je bilo stalo da izađu 2 članka o novim knjigama Igora Zidića i to je više puta istaknuo. Osjećao je obvezu i dužnost prema svom prijatelju i kolegi i prema vrijednim knjigama koje su se pojavile, koje je smatrao da nisu dobile u našem medijskom prostoru dovoljno pozornosti. Tako je u broju 668 od 2. lipnja ove godine obradio Zidićevu monografiju o slikaru Masli, potom u broju sljedećem krajem lipnja članak o Desničinom epistolaru, a u ljetnom trobroju 16. srpnja o novom izdanju Zidićevih eseja pod naslovom Temeljna ishodišta. Evo, pregledavajući ovih dana arhivu, moram reći da nisam našao ni jedan, iako je Tonko cijelo vrijeme surađivao, nikada baš 3 članka za redom. Očito je, evo, tako sad se poklopilo, to je tako je bila njegova želja. Čuli smo se nakon svakoga od tih tekstova i bio je vidno sretan zbog njihove objave, a kazao mi je tada također da uživa u čitanju vijenca, jer nam je on svima, citiram ga, on nam svima daje dašak života. Evo, planova je bilo još puno, nadao sam se da će i prvi rujanski broj također biti obogaćen nekim Tonkovim prilogom, no nažalost morao se pretvoriti u broj posvećen Tonkovoj smrti. Dragi Tonko, hvala vam za sve. Zahvalnost naravno ovome i neka počiva u miru. A znao mi je desecima puta reći, ma kako je onaj pjesnik pogodio kad je, izvrsno je citirao latinski, rekao non omnis moriar multaque pars mei vita bit livitin usquego postera. I ti si, dragi Tonko, pobjedio, ja bih rekao, smrt svojim djelom. Najljepša vam hvala, jedno malo druženje, ja bih rekao, Tonko bi to preporučio u našoj gornjoj dvorani. Hvala vam najljepša i poštovanje.